donosimo vam zanimljivo proroštvo irskog sveca. U ovo proroštvo koje je rekao niste dužni vjerovati. No svakako apokaliptične scene svijeta pozivaju na molitvu, na iskreno obraćenje te na molitvu za izljev Božjeg milosrđa na svijet, na svakoga od nas pojedinačno. Te neka ovo bude poziv na hitnost obraćenja. Irski svetac, zaštitnik crkve, Sveti Kolumb, opat i misionar. Zaslužan je za širenje kršćanstva u Irskoj i Škotskoj, a evo što je rekao. 7 godina prije posljednjeg dana more će potopiti Irsku jednom poplavom. Isus i Marija, vi gledate YouTube kanal Hrana za dušu. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači, jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagor Svete Gospe prati do vijeka. Amen, aleluja.